Hvala Allahu Dželešanuhu koji nas je uputio na pravi put i učinio nas muslimanima, što podrazumijeva slobodnu, ničim prinuđenu, ali konstantnu pokornost gospodaru svjetova, jednome i jedinome Allahu Dželešanuhu i nitkome drugome i ničemu više. Cijeli svoj život musliman nastoji podrijediti Allahovim zakonima i život i pojave oko sebe definirati terminima Allahove svemoći, volje, određenja i mudrosti. Musliman je svjestan da ima gospodara koji ga je stvorio, koji mu je spol odredio i lik oblikovao, na faku propisao, sreću i nesreću dodijelio, te duljinu života odredio. Musliman je onaj tko svjesno i planirano obožava puninom svoga bića samo jednoga Boga i tko se ničijih prijekora doli Božijeg ne plaši. A ta pokornost proizilazi iz našega htijenja i namjere da slušamo i pokoravamo se kuranskim smjernicama, Allahovoj posljednjoj, ali i univerzalnoj poruci i slijedimo najčasnijega čovjeka, Allahovog odabranika, Muhammeda alejselam. U svakome aspektu našega života, Muhammed alejselam je kroz svoj sunnet uzor ljudima i milost svjetovima. Njegov sunnet i mi slijedimo potvrđujući pripadnost njegovu ummetu. Na njega salavat donosimo, kao i na njegovu porodicu, časne ashabe, šehide, učenjake i sve dobre ljude. Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Cijenjena i poštovana braćo, dragi i poštovane sestre, za neke događaje možemo konstatirati samo da su se dogodili, desili, da su tu i da nismo mogli utjecati na njih. U naizgled banalnim pitanjima, zašto se netko rađa kao muško, netko kao žensko, zašto netko naizgled ima sreće i sve mu u životu ide od ruke, a drugi jedva sastavlja kraj s krajem, do onih zašto smo mi muslimani, a drugi nemuslimani, krije se nemoć čovjeka da u punom svjetlu dokuči mudrost ovoga života i nemoć da upravlja određenim životnim situacijama. Čovjek je nemoćno biće i ovisno o svome gospodaru, a s druge strane opet mu je privremeno samo na ovome svijetu dopušteno da bude neposlušan i nepokoran umjesto odan i zahvalan. Svaki čovjek je univerzum za sebe. Svaki čovjek unutar sebe doživljava različite osjećaje, raspoloženja, doživljava uspjeh ili neuspjeh, sreću ili tugu, bol ili olakšanje. Tako isto svaki čovjek na svoj način doživljava vjeru u Allaha Dželešanuhu i shodno stupnju pokornosti, čuvanju od grijeha, približava se ili udaljava od svoga gospodara, odnosno lakše ili teže proživljava životne nedaće i iskušenja. Iskušenja asociraju najteže životne nedaće poput gubitka najmilijih, gubitak zdravlja ili metka te ostale životne neprilike koje musliman u većoj ili manjoj mjeri doživljava svaki dan. Iskušenja su jedan od Allahovih zakona među njegovim stvorenjima koja on uzvišeni daje kako bi ih iskušao, oprostio im grijehe i razdvojio iskrene od neiskrenih. Kaže uzvišeni u suri Al-Bekara 155. ajetu: mi ćemo vas dovoditi u iskušenje malo sa strahom i gladovanjem i time što ćete gubiti imanja i živote i ljetine, a ti obraduj izdržljivi. Također u suri Al-Anbiya u 35. ajetu uzvišeni veli: mi vas stavljamo na kušnju i u zlu i u dobru i nama ćete se vratiti. Iskušenja su argument da čovjek nije predodređen za džehennem ili džennet, kako neki pogrešno vjeruju, pa vlastito nevjerovanje i činjenje harama opravdavaju sudbinom, jer da nam se zna sudbina poslije smrti, čemu bi trebala služiti naređenja i zabrane. Da bi lakše razumjeli Allahove presude na budućem svijetu ahiretu, to jest zašto će netko biti nagrađen, a netko kažnjen, u ovome životu je uveden sistem iskušenja i testova za ljude koji nam točno otkrivaju nečije vrline ili zle osobine. Allah Dželešanuhu u Kur'anu veli: mi čovjeka od smjese sjemena stvaramo da bismo ga na kušnju stavili i zato smo mu dali da čuje i vidi. Mi mu na pravi put ukazujemo, a njegovo je da li će zahvalan ili nezahvalan biti. Ad-Dahr, drugi i treći ajet. Allahu poslanik Muhammed a.s. je rekao:
Zaista je veličina nagrade srazmjerna veličini iskušenja. Zato kada uzvišeni Allah zavoli jedan narod, postavi ga na razne kušnje, pa ko bude zadovoljan time, Allah će biti zadovoljan njime, a ko se srdi zbog toga, njemu pripada Allahova srdžba. Najveća blagodat za mnoge ljude je blagodat života, zdravlja, imetka i porodice. Za vjernike je najveća blagodat, blagodat vjere ili upute. I ta se blagodat najviše iskušava, odnosno testira shodno Allahovim nepromijenjenim zakonima. U suri Al-Ankabut od 1. do 3. ajeta gospodar svjetova veli Elif, la, mim, misle li ljudi da će biti ostavljeni na miru ako kažu mi vjerujemo i da u iskušenje neće biti dovedeni. Mi smo u iskušenje dovodili i one prije njih da bi Allah sigurno ukazao na one koji govore istinu i na one koji lažu. Svi znamo kako je teško izgubiti najmilije. Kakav je šok saznati da smo preko noći ostali bez ičega ili primiti vijest da netko boluje od neizlječive bolesti. No gubitak vjere i mana je nemjerljiv s drugim iskušenjima ili gubicima, jer svoje posljedice ima ne samo na ovome svijetu, nego i u vječnosti, kada čovjek više neće imati priliku za popravni. Allah Dželešanu, naš gospodar, dao nam je samo jedan život i jednu priliku na ovome svijetu prije nego mu se vratimo. Vjera je najveća moguća blagodat, jer samo upućeni u vjeri razumijevaju smisao života i svoga postojanja na ovome svijetu i samo oni znaju na najbolji mogući način iskoristiti priliku koju im je ukazao gospodar svjetova. Oni znaju tko ih je stvorio, zašto su tu i gdje se vraćaju nakon što ovaj život jednog dana završi. Oni znaju da sva iskušenja i tegobe, iako zvuči apsurdno, ipak u konačnici donose dobro, pa se stoga raduju iskušenjima kao prilikama da dokažu i ojačaju svoju vjeru. Kroz iskušenja Allah uzvišeni čisti svoje robove od grijeha ili im uvećava deređe položaje kod sebe. Zato se zna da su najveća iskušenja imali Allahovi poslanici, zatim evlije, šehidi, dobri ljudi pa obični vjernici. Muhammed a.s. u jednom hadisu je rekao: poslanici su imali najteža iskušenja, zatim dobri i pobožni ljudi, a onda oni slični njima. Čovjek biva iskušavan shodno jačini svoje vjere, pa ako je čvrst u svojoj vjeri, takvo će biti i njegovo iskušenje, a bude li njegova vjera slaba, bit će iskušan u onoj mjeri kolika je njegova vjera. Čovjeka će neprestano snalaziti iskušenja sve dok ne bude hodao po zemlji čist od grijeha, kraj citata. S druge strane, cjelokupan život vjernika je u znaku dobra. Što god mu se desi, time mu se brišu grijesi i pišu se vapi, pod uvjetom da osaburi, strpi se ili se zahvali na blagodatima kojima ga daruje njegov gospodar. Allahov poslanik Muhammed a.s. je rekao: čudan nije primjer vjernika, što god ga zadesi, njemu je dobro i to je svojstveno samo vjerniku. Ako doživi nešto lijepo i radosno, on zahvali Allahu i to bude dobro po njega, a ako mu se desi nešto loše, strpi se i opet bude dobro po njega. Žalosno je da jedan dio muslimana, čija vjera oslabila, kada je zadesi kakvo iskušenje, ne da će srde se i ljute, proklinju sudbinu i prigovaraju svome gospodaru na njegovoj odredbi, gubeći iz vida njegovu mudrost u tome, pa tako upadaju u još gore iskušenje i čine veliki grijeh. Muhammed a.s. doživio je mnoga iskušenja u porodici, imetku, djeci, vjeri, pa se strpio računajući na nagradu, sačuvao lijepo mišljenje o svome gospodaru, pomirio se i zadovoljio njegovom odredbom, nastavio slijediti i sprovoditi Allahove propise ne kršeći njegove granice, postajući tako istinski primjer na koji se treba musliman ugledati kada doživi kakvo iskušenje i nedaću. Iskušenja nisu zato da bi Allah Dželešanu nešto saznao. On je apsolutni poznavatelj svega. Allah Dželešanu daje iskušenja da bi čovjek na pravi način doživio njegovu pravednost na sudnjemu danu. Putem iskušenja sam čovjek uviđa koliki je njegov iman i koliko može kao vjernik podnositi teškoće na ovome svijetu. Ako bi Allah Dželešanu stavio neke u džehennem, a neke u džennet samo prema svome znanju, što je u potpuno stanju, a da ih ne iskušava u djelima i vjerovanjima, onda bi se oni u džehennemu s pravom mogli žaliti zašto nisu u džennetu. Međutim,
čovjekovo postupanje u ovo dunjalučkim iskušenjima koja su brojna i različita određuju mu mjesto boravka na budućem svijetu. Allah Đelešanu nam olakšava iz milosti svoje putem objave, nudeći nam ispravan život, životni put i prihvatljiv način ulaska u džennet, ali naravno tu je i šejtan koji je dobio dozvolu od Allaha Đelešanu da dovodi ljude u iskušenje na razne načine, pa ga Kur'an stoga naziva otvorenim neprijateljem čovjeka. Neizbježna su pitanja Allahu i robova zašto ih podvrgava ponekad surovim iskušenjima, a on je tako blagodaran i milostiv prema njima. Ono što se vjernicima ponekad pričinjava mučenjem, u stvari je priprema milostivog gospodara za naš boravak u džennetu, čija je realizacija nemoguća bez podnošenja patnji, bez stvarne izdržljivosti bolova, bez istinske samokontrole i bez Allahove naklonosti i našeg uvjerenja da poslije odlučnog izdržavanja slijedi njegova nagrada. Ovdje treba napomenuti da patnje i nesreće ne služe uvijek samo kao iskušenje, nego i kao upozorenje griješnicima ili kao kazna prijestupnicima. Primjeri ovih upozorenja se mogu naći u poslanikovim hadisima, jedan od takvih je i sljedeći, citiram: kada ljudi počnu javno ulaziti u vanbračne veze, povećava se broj iznenadnih smrtnih slučajeva i javljaju se nove nepoznate zaraze. Kada ljudi počnu zakidati u trgovini, društvo pogađa suša, nezaposlenost i na vlast dolaze tiranski vladari. Kada bogati prestanu davati zekat, društvo pogađa siromaštvo. Kraj citata. Iza svake pojave, svakog događaja i iskušenja stoji apsolutna Allahova moć, volja, znanje i mudrost. Sve ono što nas je zadesilo, mi kao vjernici dobro znamo, da nas nije moglo zaobići, a sve ono što nas je mimoišlo, nije nas moglo zadesiti. Tako stoje stvari kada je u pitanju prošlost, no kada je u pitanju budućnost, od nas se traži planiranje, strategija, proučavanje, dogovaranje i na kraju tevekul, pouznanje u Allaha gospodara svjetova, da nam podari ono što je dobro za nas i na ovom i na budućem svijetu. Njega molimo da nas ne iskušava iskušenjima koje podnijeti ne možemo i da nas uputi i učvrsti na pravom putu. Amin.